Evo nas u prvom kripto pregledu u mjesecu, ali i godini. Danas ću se osvrnuti što očekujem za cijenu Bitcoina u ovom mjesecu na temelju povijesnih podataka, te ću se nadovezati na prethodni video gdje sam obrazložio moje viđenje cijene Bitcoina vezano za odobrenje Bitcoin ETF-a koji je dobio preko 420 vaših lajkova. Hvala vam. Preko 50 komentara i hvala vam na tome, bez obzira slagali se sa mojim mišljenjem ili ne. U tome je i ljepota različitosti. Upravo zbog toga ja ću se osvrnuti i na neke vaše komentare, ne kako bi opravdao sebe, već da naučimo nešto novo i obrazložim svoje argumente. Jer Dejan može pričati jedno, vi možete pričati drugo, ali brojevi će nam reći istinu. Pa krenimo. Pa idemo malo na povijesne činjenice. Dakle, prema stranici Bitcoin Monthly Return prvi mjesec u godini je češće pozitivan, što više bio je to u 8 od 13 puta. Pod nekom pretpostavkom pozitivnog ozračja uoči iščekivanja Bitcoin ETF-a i metodi da smo uglavnom i prošle godine isključivali 2011. godinu iz ovog izračuna jer je tada bilo prilično divlje i nezrelo tržište, izbrojimo li ove pozitivne godine dobijemo prosječnu pozitivnu cijenu od 24%. Što bi nas dovelo do maksimalne cijene od oko $52.000 za cijenu Bitcoina, što nije nemoguće, ali opet smatram da je manje vjerojatno. No prosjek rasta u prvom mjesecu iznosi 9,74%, što bi nas dovelo na približno $46.000 za zaključnu cijenu Bitcoina u ovom mjesecu. Dakle, maksimalna cijena od $52.000 moguće, ali zaključna tjedna ili mjesečna oko $46.000 mi se čini ipak kao nešto više vjerojatno, što ću se upravo i nadovezati na neka vaša pitanja iz prošlog videa i obrazložiti. Ovo je jedan jako zanimljiv komentar i cijenim ovo mišljenje, no idemo vidjeti da li je ono točno. Prije nego nastavim, odmah ću reći da ovo radim u najboljoj namjeri, jer bolje da ukažem na neku možda pogrešku nego da vam tržište ukaže na to. Dakle, gore gledamo cijenu Bitcoina, a dolje tržišnu kapitalizaciju altcoina i to bez Ethereuma i Bitcoina. Crvenim isprekidanim linijama je označeno vrijeme kada Bitcoin prelazi oko cijene od oko $48.000, što nam je trenutno prvi jaki sljedeći otpor. No poanta priče je da moram skrenuti pozornost na dva detalja. Prvi je da u ovom slučaju ne možemo uspoređivati vrijednost altova dok smo u uzlaznom trendu i cijenu altova kada smo u silaznom trendu. Odnosno, vrlo jednostavno, nije jednako uspoređivati kada novac ulazi u tržište i kada izlazi sa tržišta. Zašto? Bitcoin kao predvodnik tržišta nakon bear marketa, odnosno u novom bullu i kao najmanje rizična kriptovaluta, privlači najveću pažnju. Kako ljudi vide da se cijena Bitcoina diže, raste polako povjerenje u cijelo tržište i učesnici na tržištu su sve više i više voljni malo više riskirati. Zato je najispravnije pratiti vrijeme kada smo u prošlom ciklusu došli na ove cijene kao danas i ako usporedimo vrijednosti altova na početku 2021. kada smo prvi put došli do današnjih cijena, vidimo u stvari da je vrijednost altova bila čak niža, odnosno cijene su danas u stvari više. Vidite i sami da je onda tržišna kapitalizacija altcoina bila oko $420 milijardi, što je označeno crvenom strelicom, dok je danas čak i po nešto nižim cijenama tržišna kapitalizacija blizu $500 milijardi, označeno zelenom strelicom. Drugi detalj koji je ovdje važan je taj da imamo nove igrače na tržištu koji preuzimaju veću pozornost i da većina altova iz prošlog ciklusa, koji kao što je Petar napomenuo imaju niže cijene i velika je vjerojatnost da dobar dio njih više neće ponoviti niti svoje stare all-time high-eve, ako dosta njih će biti dobro ako dosegnu i pola svojih najviših cijena iz prošlog bula. Jednostavno, mnogim investitorima stare igračke nisu zanimljive
I to je činjenica. Bilo je i dosta komentara koji su moju usporedbu i analizu za cijenu Bitcoina negirali zbog halvinga, što je u redu. Što sam i napomenuo da moja analiza ne mora biti točna, da ja mogu pogriješiti, biti u krivu, ali sam na osnovu određenih podataka dao svoje mišljenje. No idemo vidjeti da li je halving dobar protuargument. Idemo vidjeti što možemo naučiti iz bula 2016-17 gdje smo imali halving 9.7.2016 što je označeno žutom isprekidanom linijom. Također, kad povučemo Fibonacci retracement alat od vrha prethodnog bula 2013. do dna 2015. dobijemo 0.618 Fibonacci retracement na $775, što nam je bio ključan otpor cijeni do kojeg smo došli nešto prije halvinga. Tu cijenu nismo probili preko 160 dana od halvinga, a novi all time high postižemo tek više od 220 dana nakon halvinga. Dakle, u ovom slučaju halving je pridonio naknadno povećanju cijeni, ali nakon dužeg vremenskog perioda. U prethodnom bulu smo imali halving 11.5.2020. što je opet označeno žutom isprekidanom linijom, pa idemo vidjeti što se tada događalo. Opet smo povukli Fibonacci retracement alat od prethodnog vrha 2017. do dna 2018. i imamo opet 0.618 retracement na oko $13.200, što smo te godine dosegli doduše puno ranije, ali se pokazao kao preveliki komad kolača i tu cijenu probijamo, zamislite kad? Oko 160 dana od halvinga. Čekajte, zar to nismo imali 2016. A novu najvišu cijenu ikada postižemo opet oko 220 dana od halvinga. Slučajnost? Sad ću opet ponoviti, nitko ne garantira da će i ove godine biti tako. U tradanju i investiranju nema sigurnosti, samo vjerojatnosti, ali argumenti, ovaj je rekao ovako, ovaj je rekao da će biti pumpa, za mene nisu argumenti. Jesu li to oni isti koji su govorili da će 2023. godina biti najgora i da Bitcoin ide na $10.000, ili su to oni koji su govorili da ćemo prošlu završiti na $100.000? Kao što vidite, ništa od toga se nije dogodilo. Ovo je bilo iz perspektive halvinga koji nas očekuje za oko 100 dana. Članovima kanala sam još prije mjesec dana podijelio čart iz druge perspektive i opet nas dovodi do sličnih rezultata. Ovim putem se još jednom posebno zahvaljujem članovima kanala i svima onima koji su počastili kavom. Kripto legende su kupile i Tektum na oko $10. Čestitam i na tome. Video je objavljen bio prije mjesec dana i Tektum je bio na kratko i na puta 3 od toga. Prema Fibonacci retracement alatu 0.618 je na oko $48.300 za cijenu Bitcoina i iz posljednja dva halvinga smo vidjeli da učinak halvinga nije bio trenutni, nego je bio isto priced in događaj. Radi se samo o vjerojatnostima, nikako sigurnostima. A vama ako se svidio video, nemojte zaboraviti stisnuti like, pretplatite se na kanal ako još niste da ne propustite budući sadržaj. Komentirajte što mislite na ovu temu. Od 15.1. idemo opet pojačanim tempom, čeka nas još puno posla. Hvala na vašem vremenu i vidimo se u nekom novom videu. Pozdrav!